Podignuta je optužnica protiv Ivana Tropana i to zbog pomaganja u počinjenju kaznenog dijela prevare. Dubrovački SDP-ovac povlači se iz gradskog vijeća, a optužnicu nije očekivao. Donosimo njegovu reakciju te komentar predsjednika stranke Ivice Didića. Ivan Viđen i Đuro Capor iz stranke Srđe grad javno dali podršku lokalnom referendumu u Puli, na kojem se odlučuje o sudbini tamošnjeg gradskog kupališta i šetnice. Tvrde kako se isti scenarij događa u Dubrovniku prije 9 godina s golfom na Srđu. Danas nam prijeti najveća tužba na arbitražnom sudu u Washingtonu upravo zato jer su vijećnici u gradu Dubrovniku stali na stranu mešetara zemljištem. Zbog sve češćih optužbi da gradska vlast kad se grade nove zgrade na dubrovačkom području pogoduje investitorima, gradonačelnik Mato Franković za sljedeći tjedan najavio okrugli stol na tu temu. Pozvao i oporbu. U susret kotarskim izborima odvjetnik Ivica Ban otkriva kako dubrovački HDZ uopće nema dovoljan broj žena na svojim kandidacijskim listama. Nije ispoštovana ženska kvota na čak 6 od ukupno 8 listi. Dobar vam dan, poštovani gledatelji, pratite Dnevnik. Podignuta je optužnica protiv SDP-ovog člana i gradskog vijećnika te nekadašnjeg kandidata za gradonačelnika na lokalnim izborima Ivana Tropana. Optužnica je podignuta zbog pomaganja u počinjenju kaznenog dijela prijevare u gospodarskom poslovanju. Tropan je svoj mandat vijećnika i svoje stranačke funkcije stavio u mirovanje do okončanja sudskog postupka. Razgovarali smo s njim te s predsjednikom dubrovačkog SDP-a Ivicom Didićem. Službeno je. Ono čega su se mjesecima pribojavali iz redova SDP-a izašlo je na površinu. Protiv vijećnika ali i kandidata SDP-a za gradonačelnika na prethodnim lokalnim izborima Ivana Tropana podignuta je optužnica zbog pomaganja u počinjenju kaznenog dijela prevare. Naime, njemu i njegovom ocu Igoru na teret se stavlja da su od kolovoza 2020. godine do lipnja 2021. u Dubrovniku počinili kaznena dijela iz gospodarskog poslovanja. Na sve se očitovao i sam Ivan Tropan. Pa evo, ja iskreno još nisam dobio ništa, dakle nije mi uručeno ništa, tako da ne mogu komentirati, ne znam što piše u toj optužnici, svakako nisam očekivao. Međutim, kao što sam rekao, ukoliko se bilo što podigne, ja ću staviti svoj mandat u mirovanje i to je to moguće nego druge stranke. Svoj mandat gradskog vijećnika, kako navode u službenom priopćenju te stranke, kao i sve svoje stranačke funkcije stavio u mirovanje do okončanja sudskog postupka. Koliko će cijeli postupak trajati, nije poznato. Pa gledajte, može trajati 2 tjedna, može 20 godina, tako da u Hrvatskoj je sve moguće. Pa će u Tropanovu vijećničku klupu ubrzo sjesti neki novi član ili pak članica te stranke. S obzirom da se, kako je i sam naveo, sve dogodilo neočekivano, ime novog vijećnika još uvijek nije poznato. Pa mi smo komunicirali samo da će se to raspraviti na gradskom odboru SDP-a i vjerujem da će se to dogoditi u sljedećih par dana. Konačnu će odluku, dakle, zajednički donijeti gradski odbor, pa smo za više informacija pitali upravo predsjednika te stranke Ivicu Didića. Pa gledajte, mi smo odgovorna stranka i kao takvi smo odmah javnosti podastili informaciju da je, nažalost, protiv našega člana bila podignuta optužnica. Mi smo to javno i komunicirali čak i preko vaših medija u nekoliko navrata do sada. Spominjala se ta mogućnost, međutim nismo očekivali. Naime, iz odvjetničkog tima Ivana Tropana su uvjeravali da protiv njega ne postoji nekakva osnova sumnje da je počinjeno kazneno djelo. Međutim, što je tu je, mi moramo respektirati stavove državnog odvjetništva. Još prije nekoliko mjeseci njegov odvjetnik Dino Hadžiomerović branio je stav da je u cijeloj ovoj priči riječ o političkom progonu. Didić pak ističe kako se ne bi želio opuštati u takve kvalifikacije. Ono što mogu reći, mislim da je javnosti to manje poznato, dakle Ivan Tropan se tereti za pomaganje, dakle on nije se ni na koji način osobno koristio, dakle prvo okrivljenik je okrivljen za kazneno djelo, a on se tereti za pomaganje, prema tome tu je puno, ajmo reći tako, manja razina odgovornosti njega. Odluka o osobi koja će preuzeti Tropanov mandat, potvrđuje Didić, donijet će se unutar organa stranke. No ranije se spominjala mogućnost da bi upravo on mogao biti taj koji će zasjesti u njegovu vijećničku klupu.
čim sam bio na listi i predsjednika sam stranke, ali ima tu i drugih kandidata koji mogu bez problema odgovoriti na te izazove, a zato govorim, dopustite da prođe to sve kroz stranačka tijela. Ne radi se tu o želji, nečijoj, jednostavno to je dužnost koja vam se stavlja ispred vas, i ali govorim, nije sve na meni. Postoje tijela koja će odlučiti koji je najbolji kandidat. Pa dok Tropan i dalje tvrdi kako se ne osjeća krivim, vijećnica Anita Bonačić-Obradović mogla bi neko vrijeme ostati sama u klupama. No Didić pak vjeruje kako će sve biti riješeno do sljedeće sjednice gradskog vijeća. A u lipnju ove godine Ivan Tropan gostovao je u našoj emisiji Dnevni red. Tada je komentirao kaznenu prijavu koja je protiv njega podignuta. Bio je uvjeren kako do optužnice neće doći. Sumnjičiva se za niz dijela iz područja gospodarskog kriminaliteta. Moje pitanje prvo vama je kako to komentirate i osjećate li se odgovornim? Pa evo, ja sam kao i vi saznao iz medija, međutim ja i moj odvjetnički tim vjerujemo da nikad, to jest da ne može i da ne bi smjelo doći do nikakve optužnice, tako da ništa posebno se nije dogodilo i evo, nastavljamo dalje raditi. Ne smatrate se onda odgovornim? Pa, apsolutno ne smatram da se smatram odgovornim. Izašao bi iz vijeća i vratio svoj mandat. Međutim, kao što sam rekao, dakle, u ovom sada trenutku ja ne mogu komentirati tu kaznenu prijavu, međutim, bit će vremena i za to. Vaš odvjetnik, gospodin Dino Hadžiomerović, u tjednu za nama također nam je dao telefonsku izjavu. On smatra, odnosno iz njegovih riječi se da iščitati kako je riječ o političkom progonu. Pa to je stav mog odvjetnika. Ja ga ne mogu sada također komentirati zbog ovoga svega, jer ja vjerujem da išta komentiram večeras, ponovno bi sutra dobio još jednu kaznenu prijavu, tako da evo, neka odvjetnik komentira. A što vi mislite, zašto se o vama toliko priča, zašto se to medijski, vaše kaznene prijave, zašto su se medijski toliko eksponirale, a recimo nekih drugih političara, pa evo i samog aktualnog gradonačelnika Mata Frankovića, nisu? Pa gledajte, ja ne mogu sada o tome sutiti. Dakle, određeni mediji plasiraju određene priče ovisno o njihovoj uređivačkoj politici. Dakle, to je njihova odgovornost, to će građani prepoznati. Onda ukoliko dođe do optužnice, izlazite iz gradskog vijeća? Apsolutno, to je jasno komunicirano više puta. A dok se dubrovački SDP suočava s optužnicama svojih članova, i stranke Srđe grad bave se problemima stanovnika Pule. Ivan Viđan i Đuro Capor javno su dali podršku tamošnjem lokalnom referendumu na kojem se odlučuje o sudbini gradskog kupališta i šetnice. Tvrde kako se isti scenarij događao u Dubrovniku prije 9 godina s golfom na Srđu. Na konferenciji za medije održanoj u Dubrovačkoj staroj gradskoj luci, članovi stranke Srđe grad, Ivan Viđan i Đuro Capor, ukazali su kako se ista građanska prava i demokratske slobode koje su se 2013. godine kršile u Dubrovniku, ovih dana krše i u Puli. Samim time dali su podršku drugom lokalnom referendumu izborenom na zahtjev građana u Republici Hrvatskoj, ovaj put vezano za Lungomare u Puli, gdje se planira izgraditi hotel umjesto zone sporta i rekreacije koja se tamo nalazi. Naime, mi smo sve ono što oni danas prolaze na svojoj koži prošli prije 9 godina, i ono što je dosta zanimljivo da se opet radi o jednom developerskom projektu. Ponovno se radi o vrlo sličnom scenariju koji, evo, mi danas u Puli svjedočimo, a mi smo ga, kažem, u Dubrovniku imali prilike vidjeti još prije 10 godina. Naime, radi se o Srđu koji je zamalo postao žrtva aktera gradskog vijeća koji su, navodi Capor, godinama servisirali megalomanski projekt i nezakonite izmjene prostornih planova. Kao i u Dubrovniku, kad smo imali takozvani dubrovački dogovor, koaliciju HDZ-a, SDP-a, HNS-a, Vičana, Raguža, tako i u Puli isto tako imamo neprincipijelnu koaliciju nazvanu konsenzus za Pulu. Ono u čemu se slažu akteri te koalicije, koji opet čine i HDZ, i SDP, i nezavisni Zoričić, i Žetončić iz ITS-a, je to da se građanima oduzme nešto što su do sada neometano uživali. Kao i na Srđu koji su reklamirali ugledni arhitektonski uredi, tako se i u slučaju Pule koristi idejni projekt renomirane tvrtke 3LHD, kako bi se, dodaje Capor, javnost uvjerilo u arhitektonsku uspješnost. Kao i u slučaju Dubrovnika, gdje je investitor otvoreno pozivao ljude da ostanu doma, iznio štandove na ulici, svako ko dođe u Puli može se uvjeriti u oglase koje pozivaju građane da u nedjelju ostanu doma i da na taj način sabotiraju referendum.
To ne bi smjelo biti moguće u Hrvatskoj. Ovakvo, kako bih rekao, otvoreno i prikriveno sabotiranje zapravo demokratskih nekakvih standarda, otvoreno ili manje otvoreno zastrašivanje na ovaj ili onaj način građana da ne izađu na referendum, da ne ostvare neko svoje pravo, je zaista jedan težak krimen protiv, kako bih rekao, protiv samih građana. Pacapor podsjeća kako su na sudu u Dubrovniku još uvijek u tijeku slični postupci golfera protiv predstavnika Zelene akcije. Danas nam prijeti najveća tužba na arbitražnom sudu u Washingtonu upravo zato jer su vijećnici u gradu Dubrovniku stali na stranu mešetara zemljištem. U planu imaju i poduzimanje pravnih koraka. I mi ozbiljno razmišljamo o tome da dignemo jednu kaznenu prijavu protiv onih koji zapravo zloupotrebljavaju slobodu javnog govora i poručuju građanima da ne koriste svoje pravo da izađu i glasuju na referendumu. Građani Dubrovnika su, ističe Capor, još 2013. referendumom pokazali da su svjesni problema i što misle o amputaciji prostora na Srđu jednakog veličini grada. Isto bi, dodaje, napravili i danas jer je najmanje što Dubrovniku treba još jedan nekretninsko-turistički raj. Osim oporbe, danas je aktivan i dubrovački gradonačelnik Mato Franković. Njemu su zasmetale učestale optužbe posljednjih tjedana i mjeseci da gradska uprava pogoduje investitorima u situacijama kad se grade nove zgrade. Upravo zbog toga na svom Facebook profilu najavio je okrugli stol na tu temu, a pozvao je i oporbu koja ga doista često kritizira zbog gradnje po Dubrovniku. Iz svih navedenih razloga odlučio sam organizirati okrugli stol na kojem će sudjelovati stručne osobe iz grada Dubrovnika, odjel za izdavanje dozvola, odjel za urbanizam, pozvat ćemo komoru inženjera građevinarstva, društvo arhitekata, ali i dubrovačku oporbu za koju vjerujem kako će imati hrabrosti odazvati se pozivu i dijalogom sa svim stručnim osobama u ovom gradu, raščlaniti što to gradska uprava može, kako i na koji način postupiti u nekoliko različitih scenarija koji su se dogodili u posljednjih 5 godina. Okrugli stol ćemo organizirati idući tjedan u Ljetnikovcu Bunić Kaboga i na istu će biti pozvani predstavnici medija. Dubrovački odvjetnik Ivica Ban obrušio se na dubrovačke HDZ-ovce u kontekstu nadolazećih kotarskih izbora. Naime, on je otkrio kako HDZ na svojim kandidacijskim listama uopće nema dovoljan broj žena. Ženska kvota nije ispoštovana na čak 6 od ukupno 8 listi. U nizu priprema za kotarske izbore našla se i pokoja kritika. Naime, dubrovački odvjetnik Ivica Ban kritizirao je vladajuću stranku u gradu Dubrovniku HDZ. Ističe kako stranka na tekućim izborima za vijeća gradskih Kotareva i mjesnih odbora nije ispoštovala odredbe odluke o zakonu članova vijeća mjesnih odbora vezano za minimalan broj žena na svojim kandidacijskim listama. Dakle, od 8 gradskih Kotareva samo oni u 2 je ispoštovana oni ta kvota, dok u 6 nije. S tim da u gradskom Kotaru Komolac nema niti jedne žene na kandidacijskoj listi. Kako navodi, kvota nije ispoštovana u gradskim Kotarevima Ploče iza grada, Pile Kono, Montovjerna, Gruž, Komolac i Mokošica. Također napominje da od 17 mjesnih odbora u njih 15 nije ispoštovana kvota o minimalnom broju žena. Riječ je o mjesnim odborima Osojnik, Ljubač, Gromača, Kliševo, Mrčevo, Riđica, Mravinjac, Dubravica, Brcečine, Trsteno, Orašac, Zaton, Loput, Suđurač i Luka Šipanska. S tim da u svim tim mjesnim odborima, odnosno listama za mjesne odbore, osim u 2, Koločep i Bosanka, uopće nema žena na kandidatskim listama. Mislim da je ovo nevjerovatna bezobraština i nemoralnost od strane vladajuće stranke koja vrlo dobro zna ta pravila. Ističe kako HDZ u svojim redovima ima dovoljno pravnika te smatra da se ne mogu pravdati na neznanje. Ističe i kako postoji kazna za nepoštivanje odredbi o ravnopravnosti spolova na lokalnim izborima. Ili na to da su neka mala stranka neupućena koja nisu imali koga ni konzultirati. Prema zakonu o lokalnoj samoupravi kažnjivo je, smatra se prekršajem koji se kažnjava 20.000 kuna po prekršaju. Istaknuo je još jednu zanimljivost. Ostao sam posve zatečen i iznenađen kad sam vidio da je čelnik, lokalni čelnik jedne od
stranaka zastupljenih u gradskom vijeću, nositelj liste grupe birača, a ne svoje vlastite stranke, što je prema statutarnim odredbama svih političkih stranaka, koliko ja znam, razlog za isključenje, odnosno u ovom konkretnom slučaju statutarnim automatizmom se smatra da je prestalo članstvo tog čelnika u stranci čiji je član. Za kraj ističe kako bi se na kotarskim izborima trebale poštovati sve zakonske odredbe, kao i pravila u izborima. Na Osojniku je danas obilježena 19. obljetnica otkrivanja spomenika poginulim braniteljima na širem području tog gradskog naselja. Položeni su vijenci i zapaljene svijeće uz prigodne poruke. Punih 19 godina prošlo je od otkrivanja spomenika poginulim hrvatskim braniteljima na širem području Osojnika, no bol do danas ne jenjava. U čast svima onima koji su dali svoje živote za domovinu položeni su vijenci i zapaljene svijeće. Njihova se žrtva i ljubav prema domovini ne zaboravljaju, a nezaboravljani predsjednik roditelja poginulih branitelja Domovinskog rata Dubrovnik Vide Prce, koji se pozdravnom riječi obratio prisutnima. Drago mi je da da se još poštuje, da svi to skupa cijenimo, i grad Dubrovnik, i županija, i mjesni odbor, i svi skupa. Ja vas svi lijepo pozdravljam u ime roditelja, udovica i svih udruga proizašli iz Domovinskog rata Dubrovnik. Hvala vam. U ime grada Dubrovnika poginulima je čast odao i gradonačelnik Mato Franković. Nikad u nijednom trenutku nitko od nas nije poželio tuđi teritorij. I danas, 31 godinu iza, svjedoci smo različitih pokušaja promjene povijesne istine. Pokušaja u kojima naši susjedi, ovi preko granice, na dan 1.10. kad mi komemoriramo početak napada i agresije na Dubrovnik, oni na taj isti dan komemoriraju dan početka napada na Trebinje. Upravo vođeni time, dodaje, moramo neumorno isticati istinu i ponavljati je generacijama koje dolaze. Branitelji iz cijele Hrvatske došli su odati počast braniteljima palim na Osojniku, a jedan od njih je i Srećko Župić iz okolice Imotsko, koji iza sebe ima knjigu upravo o ratnim zbivanjima na području grada Dubrovnika. Svi mi koji smo danas ovdje smo ispunjeni nekim, rekao bi, čudesnim emocijama. Najprije žal za onima koji izgubiše život, a obzirom da su za tako jedan sveti cilj dali živote, onda smo ispunjeni da bome i ponosom. To su naši suborci, naši prijatelji koje nikada nećemo zaboraviti. I iz poštovanja prema njima dolazimo svake godine ovdje iskazati dužni pijetet. Skoro dva desetljeća ovaj spomenik pamti i ne zaboravlja imena hrvatskih sinova kojima je Hrvatska bila više od života. Kada vidiš kamen na kojemu piše da je ratnik pao i nema ga više, nemoj samo proći ko da ne postoji. Tu su hrabro pali prijatelji moji. U blizini ovoga mjesta u 1991. godini za domovinu Hrvatsku svoje su živote dali Žarko Lauc, Mato Violić, Tonio Bogdan, Martin Šijaković, Neven Pavić, Nikša Galov, Željko Martin Martinović, Tino Maračić, Ivo Vukasović, Mladen Kozina, Pero Zec i Josip Zvono. Mnoga su još imena boraca palih davne 92., 93., 94. i 95. urezana u vječni spomen na teška vremena. Neka im je vječna slava i hvala. Ostanite uz Dnevnik i u sljedećim minutama. Izdvojili smo sljedeće vijesti. Svjetski je dan učitelja. Njihova uloga u društvu je velika i nemjerljiva. A naša ekipa razgovarala je s učiteljicama iz osnovne škole Ivana Gundurića, Mihajlom Tepšić i Ivanom Curić.
Posljednji je dan prijava za otvoreno prvenstvo Dubrovnika u atletici koje se održava u subotu. Iz atletskog kluba navode da je odaziv odličan. Večeras od 20 sati ne propustite emisiju I to je život s Orlandom Lahušić-Prkačin. Danas se obilježava Svjetski dan učitelja. Njihova uloga u društvu je velika I neprocjenjiva za sve prošle, sadašnje I buduće generacije. Povodom njihovog dana posjetili smo osnovnu školu Ivana Gundulića u Gružu I razgovarali s dvijema učiteljicama, Mihajlom Tepšić I Ivanom Curić. Našoj Zrinki Majčici otkrile su što ih je potaknulo da odaberu baš ovu profesiju. Prvi doticaj sa školom upravo su oni, učitelji koji će nekoliko godina pratiti učenike u školskom obrazovanju. Stoga ne čudi da imaju važnu ulogu u odgojno-obrazovnom razdoblju svakog učenika. A kako bi rad učitelja I nastavnika bio prepoznat kao jedan od najvažnijih za ukupan razvoj društva, upravo se danas obilježava njihov dan, Svjetski dan učitelja. Mi jako puno vremena provodimo s njima I zapravo smo mi njima kao I zamjenski roditelji, što I oni nekad znaju pogriješiti pa nas pogrešno nazvati mama ili slično. Mislim da smo izuzetno važni u njihovom odrastanju I njihovom daljem napredovanju. Najteže, pa, uglavnom im je ta tranzicija iz vrtića u školu bude malo teška na početku. Ne mogu shvatiti da sad trebaju mirovati, sjedati, pratiti, slušati, dizati ruku kad trebaju nešto pitati. Da nemaju možda više toliko slobode u tom dijelu, ali zapravo nakon jako malo vremena se oni priviknu na sve to. I često nam govore ti na početku, dok onda ne savladaju kroz neko vrijeme da nam moraju se obraćati sa vi, jer eto, tako je u školama. Pa tako, dok se djeca privikavaju na školu I školska pravila, učitelji se trude usaditi im životne vrijednosti. Koje će oni I dalje kroz srednju I fakultetsko obrazovanje pokazivati drugima I prema svojim roditeljima I prema odraslima ostalima koje upoznavaju. Posao učitelja I učiteljice zanimanje je koje je u deficitu. Ove mlade učiteljice otkrivaju što je njih motiviralo da se bave ovim poslom. Ona mi je bila učiteljica, to je vjerojatno bio nekakav prvi trenutak, a onda kroz svoje školovanje od utjecaja svih mojih učitelja nekako tako sam se I odlučila postati. Često ljudi znaju reći da je to poziv I slažem se s time, tako da možda bi to mogli uzeti obzir da je bio svojevrstan poziv. Zahvaljujući svojoj učiteljici, već u drugom osnovne, moja učiteljica bila Marijana Vrlić. Zahvaljujući njoj I njezinom angažmanu, ja sam isto tako htjela biti učiteljica jer mi ona bila uzor. Ovim putem učiteljica osnovne škole Ivana Gundulića poslala je poruku svim svojim kolegama. Da želim sretan njihov dan I da eto, na današnji dan osjete I prisjete se zašto su uopće odabrali biti učitelji. Ovim putem svim učiteljima I učiteljicama čestitamo njihov dan. Vijesti iz kulture prije sportskih minuta. Prva premijera u novoj sezoni kazališta Marina Držića bit će Nora ili Kuća lutaka, autora Henrika Ibsena u adaptaciji Antonele Tošić te režiji Paula Tišljarića. Predstava će se premijerno izvesti ovaj petak u 20 sati, a spojila je hrvatski kazališni Istok I Jug u koprodukciji s gradskim kazalištem Joza Ivakić iz Vinkovaca. Ono što me posebno veseli, mislim da smo Nori dali jedno sasvim novo lice, prepoznatljivo u današnjem vremenu, a sačuvali smo sve ono što je u Ibsenu vrijedno I važno. Pa jako je bilo lijepo raditi, zaista zato što, mislim, to mi je onako velika želja baš od akademije Nora, ali poprilično kompleksna jer zapravo se radi o jednoj mladoj ženi koja je u potrazi za samom sobom, ali ja bih rekla za prvenstveno za ljubavi prema sebi. Ono što bih ja izdvojila da mi je bilo poprilično zahtjevno I onako glumački izazovno, što sa svakim likom ona treba igrati naravno drugačije, ali tokom tih svojih mladih godina nekako je na sebe stavila puno maski koje sad konačno razotkrije. Pa čast svakako, ali svi su me primili kao da sam jako dugo član ansambla, što nije baš stalno svuda slučaj. I prilika kakvu sam samo mogao da poželim I zaista čitav proces rada je jedno veliko uživanje. U finesama smo nekim pričama šta bi se još moglo doraditi, kako bi se moglo još nešto potvrditi. Tako da mislim da će možda temeljnije možda nešto biti što ovdje neće, to ćete vi prosuditi, dakle I publika. Tako da na nama je da svaki put damo 125% od sebe.
Ostanite s nama i u sportskom dijelu Dnevnika. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Srijeda je posljednji dan za prijave za otvoreno prvenstvo Dubrovnika u atletici. Prema trenutačnim informacijama iz kluba, odaziv je odličan, a kako nam ističu, subota i kraljica sportova rezervirana je za zabavu svih generacija. Jako je dobro stanje, znači što se tiče ovih ostalih pripreme, evo kao što vidite iza mene, idu u tijeku, znači do petka će se sve završiti. Što se tiče klubova, klubovi imaju pravo da se prijave još do večeras do ponoći. Dobar je odaziv, trenutno javilo mi se negdje od 13 do 15 klubova, od Trebinja pa vamo preko Zadra, Mornara, Sanje Bar, vamo Crna Gora, pa iz Sarajeva, to jeste Ilijaš Gore Vogošća, tako da očekujemo negdje, evo sad sigurno će biti od 400 do 500 djece. Treneri kao ono, znamo mi kako je to ono, utorak, srijeda, to je to, gledaju ko će doći, ko neće doći, razgovaraju sa roditeljima što se tiče isto atletičara i onda oni odlučuju o svemu tome, pa tako da srijeda znaćemo sigurno već sutra da će onaj dobar biti to broj i evo lijepo nam se vrijeme poslužilo, očekujemo isto lijepo vrijeme, tako da očekujemo dobar nastup svih atletičara, da i osim što se tiče nastupa bude i dobro da se zabave u našem gradu, tako da ono svi očekujemo dobru zabavu i evo da prenesemo atletiku u Dubrovniku kakva je. Od ove godine što se tiče novih utrka, standardno zadržat ćemo utrke na 60 i 100 metara što se tiče trenera i roditelja. I najnovija utrka, to je utrka za medijske djelatnike. Trenutno imamo negdje oko 10 prijavljenih, očekujemo još broj da se taj poveća, tako da i oni isto očekuju dobru zabavu. Ponosni su u triatlon klubu Dubrovnik. Zaključene su prijave za dubrovački triatlon. Ovo je rekordno izdanje. 15. listopada ove godine bit će veliki dan za dubrovački klub. Sve je spremno i jedva čekamo početak. Jasno je istaknuo danas za kamere dubrovačke televizije predsjednik triatlon kluba Dubrovnik, koji još dodaje. Time je i Dubrovnik na neki način ušao u trend u svijetu da ima svoj jedan popularan triatlon i evo uspjeli smo to, dostigli smo cilj, sigurno smo na mapi triatlon svijeta, ujedno smo i cilj međunarodnim triatloncima da dođu i ostvare jednu takvu utrku, to jest da sudjeluju u jednom popularnom triatlonu, jer sve do sada kritike što smo primali su bili jako pozitivne, jako dobre na organizaciju, na lokaciju, na sve i nadamo se da će to ostati tradicija u gradu. Na četvrtom izdanju dubrovačkog triatlona sudjelovat će više od 200 natjecatelja iz 20 država. Pola na sprint distanci, pola na olimpijskoj distanci, s time što i na olimpijskoj distanci imamo i ekipno natjecanje, to jest štafete. Ističe Marošević kako je ove godine prijavljen veliki broj žena, što do sada i nije bio slučaj. Gruž će biti baza ovog posebnog natjecanja, koje će započeti plivanjem, nastaviti vožnjom bicikla, a potom zaključiti trčanjem. Onako povoljna utrka za ostvariti neke osobne rekorde, dobra vremena, a očekujemo i evo, s obzirom na veliki broj natjecatelja, jaku konkurenciju za prvo mjesto. Rekordno izdanje dubrovačkog triatlona, četvrto po redu, održat će se 15. listopada od 14 sati. A nakon dva tjedna pauze u petak se za igrače nogometnog kluba Gošk Dubrovnik 1919 nastavlja treća hrvatska nogometna liga Jug. Nakon pobjede u sretnom šestom kolu protiv Uranije 3-1, momčad trenera Vedrana Mađara na stadionu u Lapadu dočekuje Primorac iz Biograda na moru, trenutačno petoplasiranu momčad lige. Gošk Dubrovnik 1919 utakmicu sedmog kola igrat će u petak od 15 sati 30 minuta. Sutra će put Herceg Novog vaterpolist Juga na prvo kolo regionalne lige, a više o tome, poštovani gledatelji, donosimo sutra. Do tada, lijep pozdrav! I sutra pretežno sunčano.
Pretežno sunčano, u drugom dijelu dana ponegdje uz umjerenu na oblaku. Ujutro će uglavnom u unutrašnjosti na sjevernom Jadranu biti mjestimične magle. Vjetar uglavnom slab na moru, ujutro burin, potom povremeno umjeren zapadni i sjeverozapadni. Na večer će podnove lebita jačati bura, najniža jutarnja temperatura zraka na kopnu između 3 i 8, na moru od 12 do 16, a najviša dnevna uglavnom između 20 i 25 celzijevih stupnjeva. Umjerena bura lokalno moguće u noći i s jakim udarima oslabjet će na jugu Hrvatske već prije podne, pa će se umjereno valovito more smirivati. Popodne lokalno umjeren vjetar s mora, prevladavat će sunčano uz prolazno visoke oblake. Najniža temperatura od 12 do 15, a najviša oko 26 celzijevih stupnjeva. U gradu pretežno sunčano i stabilno uz temperature do 22 celzijeva stupnja. Od samog jutra zapuhat će umjeren zapadnjak koji će prema kraju dana okretati na sjeverozapadni i sjeverni vjetar. Na Jadranu pretežno sunčano, prolazno uz promjenjivu na oblaku. Raste vjerojatnost za jutarnju sumaglicu ili kratkotrajnu maglu, osobito u petak. Vjetar najčešće slab, lokalno ujutro može biti umjerene bure, a danju sjeverozapadnjaka. Temperatura bez veće promjene i dalje većini ugodno toplo, dovoljno toplo za kupanje. I dalje stabilne atmosferske prilike podržavat će povoljne biometeorološke prilike u cijeloj zemlji. Uz adekvatnu zaštitu od razmjerno niskih jutarnjih temperatura i moguće magle, osobito u unutrašnjosti, tijekom dana se ne očekuje negativan utjecaj vremena na zdravstveno stanje i raspoloženje ljudi. Hvala vam na pažnji, poštovani gledatelji. U nastavku našeg programa od 20 sati slijedi emisija I to je život s Orlandom Vlahušić-Prkačin. U studio stižu dubrovački kardiolozi Jerko Ferić-Ertić i Pero Markunović. Do sutra, lijepi vam pozdrav!